Fašizam je u svome začetku imao namere sasvim drugačije od posljedica koje je stvorio. Fašizam se u suštini pretvorio u šovinizam. Šovinizam je u stvari mržnja prema svemu što je različito, što je drugačije. I svaki normalan čovjek, s obzirom da sam ja slikar, reći ću vam nešto. Picasso je rekao kako je moguće danas živjeti, stvarati i biti stvaraoc, a ne biti komunista. Neke stvari sam od tih velikih ljudi prihvatao i usvajao. Ne komunista u smislu kojem danas pripisuju sve negativno komunizmu, poistovjećujući ga sa staljinizmom, sa diktaturama, autokratizmom i tako dalje. Komunizam je želio da svim ljudima i htio i imao namjeru da svim ljudima omogući jedan dostojanstven ljudski život, da se osjećaju kao ljudi i da to isto omoguće i drugima.